Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan liberalni podcast. Danas je s nama gost, zastupnik u Gradskoj skupštini grada Zagreba, Renato Petak. Renato, dobro nam došao, ti si već ovdje isto stari gost. Prije svega jedno pitanje moram samo priopitati. Jesi li se najao u klubu, jel si dobio pozivnicu za neke ostatke hrane i to, to sad navodno je u džiru, Caritas je propo i to, Dobar dan svima prije svega. Ne, nisam bio u klubu jer sam bio uhičen, uhapšen, rekli bi neki. Dakle, HRT objavio, ako nisi primijetio, da sam uhapšen u aferi Janaf. Tako da sam ja već uhapšen na početku bio i s toga moj boravak u klubu je odradio netko drugi. Neki drugi petek. A Da, da, da doista, moram pri ali moram priznati stvarno imaš vrhunske odjetnike. U Hićin si bio pred koliko? Pred svega možda tjedan dana i već si pušten da. na slobodu. Mislim, tu, tu si evo među nama, vidim lisica nema nigdje, elektroničkih ovih ogrlica za praćenje nema. Znači, svaka čast, moram priznati, do, do, do dobrog si kolega odjetnika uzeo. Ba, ali ja sam pronašao, evo, prateći deset godina zapravo politiku, prije što sam se angažirao. Što je najbolje raditi, gdje? Gdje su te crne rupe kroz koje se može proći gdje su te sive nijanse i onda sam se pripremio na, na dobar način tako da vrlo brzo zapravo sam savladao kako se izvući kako ne, ne stradati baveći se politikom i kako profitirati naravno šalim se malo ali uh, da definitivno je ta korupcija evo veliki problem ovo čemu sad svjedočimo je nešto što će opet obeshrabriti građane zbog toga što su zabavljani raznim, raznim nebitnim informacijama iz cijelog ovog slučaja, na kraju krava informacija koje ne bi trebale biti prisutne u medijima, ali e, to je nešto što je očito zbilja hrvatske politike, hrvatskog društva i nešto s čim se svatko treba suočiti ko se želi ozbiljno baviti politikom i pokušati dokazati da se može drugačije. Jako je malo onih koji vjeruju da uopće ta, tako nešto više e, postoji. Da tako kažem neko, neka opcija, neke, neke osobe koje se žele baviti politikom e, i smatraju da je to nešto s čime mogu doprinijeti društvu, da mogu biti sluge društva, čak da kažem, zastupati interese građana koji, koji, koji tu osobu izaberu. I ovo je svakako opet jedna loša situacija u tom smjeru jer zapravo borba protiv korupcije se ne radi i ne borimo se na dobar način dobro kako misliš da kako, kako zapravo ti doživljavaš uopće tu borbu ako uopće se može nazvati da je to borba u republici hrvatskoj i kako bi se u principu jedno zdravo društvo trebalo protiv te korupcije boriti pa mi imamo zakonske okvire koji su solidni no primjena je loša Odnosno epilog svakih tih akcija uhićenja do sada u Hrvatskoj u proteklih 20 godina skoro kao da nikad nije završio. Na početku postoji ta pripreme istražne radnje, pa onda imamo evo povremeno ta probijanje e, informacija, sustava, o, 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 pa se dešavaju brza uhićenja, što je bilo primjer i Milana Bandića, i Josipe Rimac, i mnogih drugih. A potom kreće jedan dug proces, višegodišnji proces, ročišta suđenja nepravomoćnih presuda poništavanja istih i sve tako jako malo ljudi za koje smo smatrali da su lopovi da su kriminalci nikad nisu pravomoćno osuđeni u ovoj zemlji nego sve se to kroz, ne, kroz vrijeme izgubi i taj proces kao da nikad ne završi i to je nešto što je loša poruka za, za naše društvo ono što bismo mi još mogli unaprijediti što se tiče e, zakonskog okvira trebali bi posložiti naravno još neke detalje u, u zakonu e, e, u bor za borbu protiv korupcije ojačati neke institucije a s druge strane promijeniti čini, zakon o lokalnoj samoupravi i zakon, izborni zakon čini mi se da se tu kriju mogućnosti da na primjer ograničimo mandat, mandata gradonačelnicima, da se smanji broj jedinica lokalne samouprave sa 550 na stotinu i nešto, što bi bilo optimalnije, jer ovako kada imamo 500, kada imamo ovakav sustav kao što je danas, to, li, to je toliko puno mogućnosti da to nitko ne može upratiti, niti represivni aparat, niti oni koji zapravo prate poput porezne uprave, poput revizorskih, dakle izvještaja koje, koje možemo dobiti, ne istignu popratiti sve to skupa kako je razgranato i kako funkcionira sustav uh, upravljanja ovom državom. Uh, jedna od zapravo meni dražih izjava tacitovih je bila u principu da što je više zakona, to je, to je država korumpiranija. I slučaj je to naravno sa hrvatskom naravno problem korupcije je apsolutno višeslan jer on u principu najviše vodi tamo dokle seže javni novac a javni novac i sama država je razgranata u jako velikoj mjeri i pokriva jako široki spektar ljudskih djelatnosti počevši od kulturnih ali i naravno do gospodarskog dijela gdje država ima i dalje jedan izrazito veliki upliv i veli, igra jako veliku ulogu negdje je čak i aktivni igrač na samome tržištu čitaj prodaja vece papira prodaja bjuhe konzervi graha i tako dalje sad naravno što je raspolaganje i mogućnost distribucije toga javnoga novca veća naravno logika nalaže da će onda tu sigurno postojati veća, veći prostor za samu korupciju ja se s tobom u potpunosti slažem ovdje gdje ti kažeš da je da su problemi i u izbornim zakonima i u samom teritorijalnom ustroju jer naravno što je više općina tu će neki lokalni čato sigurno tražiti daleko više mogućnosti da sebe i svoje neke pajdaše namiri ali to je ajmo reći vrh sante leda kako gledaš zapravo tu primarno na ulogu pravosuđa jer idemo sada treba naprosto taj problem sa više slojeva obuhvatiti kako, kako taj problem pravosuđa ti u principu vidiš gdje bi se tu mogle na, na neke stvari mijenjati kako bi u biti borba jednom kad doista dođe do procesa kako bi cijeli taj sustav mogao biti puno efikasniji definitivno bi za one koji su na primjer na izvršnoj vlasti koji obnašaju funkciju trebali procesi biti brži na primjer, Milan Bandić je uhićen prije šest godina, on do danas nema nijeti jednu čak niti nepravomoćnu presudu. To je previše vremena. On je u međuvremenu išao na izbore ponovno, pobjedio na njima. Ponovno obnaša tu vlast, obavlja tu funkciju. A za, a za koju se sumnjići da ju je iskoristio kako bi nekom pogodovao. Dakle, to je potpuno neprihvatljivo. Ubrzati te procese svakako bi trebalo. I ono što je građanima najvažnije oko korupcije, sada to sve zvuči zanimljivo. Čitamo kako izgleda taj klub pa se zabavljamo doslovno. Na bilo je da. Ostacij. Meni je žao što se mene nije zvalo evo. Pa samo su očito mogli doći one koji su imali vip pozivnice od predsjednika Republike pa bivšeg predsjednika pa naniže Ali ono što sam htio reći da šta je, šta je zapravo bit korupcije i najveći problem. Korupcija košta košta građane. Ako mi izgubimo 20 do 30% javnog novca zbog korupcije, nećemo realizirati ono što se moglo realizirati s tim novcem. U našem kvartu, ako govorimo o lokalnoj samoupravi, u našem gradu, one potrebe građana neće biti zadovoljene jer novac naprosto je iscurio. A kada gledamo izvještaje sa svjetske razine, oni upravo govore o otprilike ta, takvoj količini novca zbog javne nabave i svega što, što si spomenuo i slažem se u tome kad bismo imali manju državu da tako kažem koja, bi, koja ne bi upravljala čak sa svim firmama koje su trenutno u državnom vlasništvu ali bi po meni uvijek trebalo zadržati šume, vode i slično isto tako i za grad Zagreb odnosno druge jedinice lokalne samouprave kada bismo privatizirali jer očito sami ne možemo kvalitetno upravljati još nekim tvrtkama, onda bi definitivno korupcije bilo manje. Jer da, privatnik vo, da je privatnik vodio Janaf, on bi primijetio to puno brže nego što je primijetila država za svoju dakle tvrtku u kojoj ima udio u to sam potpuno uvjeren i ne bi na taj način uopće mogla funkcionirati cijelo ovo vrijeme dakle ne prejudiciramo uopće da li je došlo čak do primopredaje tog mita još uvijek nemamo ne te niti podatke niti objelodanjene dokaze ispričavam se Uh, tako da je sad teško govoriti o tome. Ali uvjeren sam da je Janaf bio privatna tvrtka, da, se, da je neki privatni vlasnik ulagao i investirao, da on ne bi na ovaj način, ako, se, ako je ovo trajalo dulje vrijeme, uh, ne reagirao, da tako kažem, na sve ovo što se događalo. Dobro, da je jasno. Puno je više stupanja odgovornosti u privatnom sektoru nego u javnome, što ne znači da u privatnom sektoru ne postoje također zloupotrebe poslo, položaja, zloupotrebe u gospodarskom poslovanju negdje i ekvatantnih prijevara, znači to su sve stvari koje su također prisutne u privatnom sektoru. Sad naravno valjalo bi napraviti jednu sveobuhvatnu analizu koliki dio tih ljudi koji upravo tako nemoralno ili kazneno postupaju u privatnom sektoru, zapravo jesu povezani sa državom i imaju na neki način neko zaleđe poput onih svih slavnih firmi koje su osnovane tipa pred dva dana a već dobivaju milijunske poslove sa gradom županijom državom i ministarstvima i tako dalje ja sam također ciljao u biti na jednu drugu stvar a tiče se same neovisnosti pravosuđa konkretno dorh i sudovi koji naprosto bi trebali također imati puno više motiva za vođenje tih postupaka sam si rekao da se radi o da, da se postupci trebaju ubrzati ja se slažem s tobom međutim ovdje bi u principu e, negdje bi morala postojati inicijativa unutar samoga sustava da se ti postupci ubrzaju recimo konkre, na najkonkretnijem primjeru e, dorhu i znači svim zamjenicima povećati plaće dvostruko ili trostruko tako da, da oni budu onda financijski namireni i puno manje podložni ako, čak, ako ne korupciji a onda barem da budu motivirani za rad na određenom predmetu jer malo je nesrazmjerno da s jedne strane imamo zamjenika državnog odjetnika koji zarađuje recimo tisuću eura mjesečno, a s druge strane recimo u ovim svim korupcijskim velikim predmetima, agrokoragram i tako dalje s druge strane nastupaju odjetnici koji imaju plaću nekoliko puta veću, nekoliko razreda veću od samoga zamjenika državnog odjetnika i oni tu apsolutno su u prednosti financijskoj. Slažem se. Smatram da također da bi trebalo povećati plaće, pogotovo pratiti efikasnost u radu, i u skladu s tim nagra, nagraditi osobu koja radi u okviru pravosuđa ali također i ministre na primjer i one druge koji su da tako kažem izloženiji ako imaju niže plaće u odnosu na, na, na privatnika s koji se nalazi eventualno s druge strane s kojim oni pregovaraju o nekim poslovima na kraju krajeva evo u ovom slučaju janafa afere janaf imamo privatnika koji je ajmo reći, inicirao u, tim, u, tim, u toj komunikaciji, očito ili je pristao, Uh, isplatiti mito i vidjet ćemo zapravo što, što se točno dogodilo u kojem trenutku, ali da bi si osigurao posao s državom ili sa nekom državnom tvrtkom. Uh, ta isti privatnik radi s Gradom Zagrebom prošle godine otprilike 39 milijuna kuna su razni ugovori evo ne spominje se da je netko u Gradu Zagrebu, barem ne za sada primio mito za te poslove. Vidjet ćemo hoće li se tu još nešto nadovezati. No, ono što. Uh, je također, neprimjereno je reakcija predsjednika države, čini mi se u ovom slučaju. Dakle, on kao da je upao u te mjere praćenja, to se dogodilo bivše predsjednici u slučaju Mamić, pa je ona burno reagirala, a sada je i gospodin Milanović slično reagirao i svakodnevno reagira, iznosi u, u, u javnost svoje observacije na cijeli slučaj, to komentira čak i posprdno i tako dalje. I zapravo, koji je rezultat toga? Po meni, građani koji to promatraju sa strane, to prebacivanje odgovornosti između ministara, premijera i predsjednika države, će samo još dodatno izgubiti povjerenje u državu u sustav uopće kako on funkcionira šta je neovisnost onda kada vide izbor sudaca za, vrhovne, za vrhovni sud na primjer i te dogovore koji su u okviru saborskih eh, dakle, hodnika da tako kažem gdje se obično i hadeze i esdepe do sada su se uvijek dogovorili o tom, sa, o tom sastavu da tako kažem većine sudaca eh, i tako dalje i tako dalje puno je tu poveznica zakonodavne izvršne vlasti sa sudstvom iako svi znamo tu osnovnu tro, trodiobu vlasti kako bi trebala funkcionirati. No, slažem se da smo mi možda još uvijek premlada demokracija, još uvijek imamo dosta problema da taj sustav kvalitetno funkcionira i da on, da on zapravo štiti građane u onom kontekstu kada ih treba štititi odnosno da štiti državu i državni interes i da nastupa adekvatno i stvarno prema svakome. Bez obzira na ime i prezime, jednako. Da, jedna od stvari koja dosta uvijek iznenadi zapravo je količina iznenađenja kojom svakodnevni narod zapravo se iznenadi na razinu korupcije u Republici Hrvatskoj. Pa onda svi odjednom se čude kao kako je moguće da XY umetni po izboru javnu osobu koja je trenutno uhvaćena se prsima u pekmezu, kako je mogla tako raditi. Idemo sad čisto jedno za, pitanje za razmišljanje. Što je bilo prije? Kokoš ili jaje? Da li u biti ovakva razina korupcije proizlazi iz osoba na vlasti ili zapravo je narod taj koji je podložen korupciji pa onda jednostavno ljude koje bira imaju korupcionaške sklonosti? Što je tvoje mišljenje? pa korupcija kao da je neš, naša svakodnevnica skoro netko će posegnuti za onom mini korupcijom kada treba upisati dijete u vrtić jer je, to, jer je shvatio da ako se ne javi nekome ako ne odnese barem neki poklončić neku čokoladu ili nešto ozbiljnije na poklon da mu dijete neće biti upisano u vrtić tamo gdje bi trebalo biti upisano pa do onih većih evo ovakvih slučajeva kada se netko natječe uh, na neki javni natječaj neki unaprijed znaju kako je on posložen, koji su parametri tog javnog natječaja ili poziva, odnosno da su oni jedini koji će zadovoljiti kriterije, a oni drugi koji to također prepoznaju neće se više niti prijavljivati. Postoje dobri primjeri nekih gradova gdje su javni natječari postali otvoreni doslovno i mogli su se ne samo prijaviti svatko nego, nego i dobiti posao na njima to se dogodilo u nekoliko gradova gdje je, gdje je sustav nešto transparentniji nego kod nas općenito u hrvatskoj i u, u većini jedinica lokalne samouprave i tu, tamo se vide određeni pomaci baš u borbi protiv korupcije dakle mi ćemo se morati očito više desetljeća boriti s korupcijom jer je to nešto što je evo kada kad slušam neke kolege s kojima razgovaram u zetu neke prijatelje, poznanike ili sindikaliste, onda oni govore da ono, čistačica će možda na svojoj razini dakle, ukrasti toaletni papir ako krade, a netko će na višoj razini ne znam, gume koje nabavlja za autobuse, a oni na više će one, one ozbiljnije ugovore i onda u skladu sa pozicijom koju obnašaju, odnosno ozbiljnošću i odgovornošću preciznije na toj razini će zapravo si, ili si mogu mogu si osigurati više, više, nekakvih dodatnih sredstava mimo i lazeći nekakve zakonske propise i sl. Mi ćemo se kao država sigurno morati dulje boriti kada pogledamo ove ljude koji su proteklih nekoliko godina kada se otvorila prilika da se zapošljavamo unutar Europske unije, otišli iz Hrvatske, oni koji su najviše obrazovani, oni na prvo mjesto stavljaju razlog svog odlaska korupciju. I to je nešto što, što je sigurno uh, važno i čini mi se da HDZ kad počne govoriti da oni rade novu strategiju, koja je istekla sada dakle petogodišnja, pa za sljedeći period u borbi protiv korupcije i govore neke banalne stvari koje već postoje do sada ugrađene u zakone da se, da se nažalost ljudi na to nas smiju i samo se možemo ovako zabavljati čitajući ko je bio u klubu, pa ti ostaci hrane i takve neke stvari. I onda evo, iz toga iz, iz ovoga, imamo dobru zabavu. Ali to je definitivno nešto što frustrira ljude i š, na, nakon čega će zaključiti pa ovo je ono nemoguće promijeniti. Dobro, zapravo u drugim riječima, ta korupcija je, u biti ide do, zadnjega, do zadnje osobe u podnavodnicima navodnicima hranibene na lancu. Pa moglo bi se tako reći, odnosno barem da postoje prilike skoro na svim razinama za korupciju. E, ali si sad spomenuo jednu zapravo stvar, a to je transparentnost evo imali smo prošle godine priliku vidjeti da je bjelovar je započeo taj projekt transparentnosti njega su slijedili još neke lokalne samouprave ali bjelovar je ajmo reći korupcija na dijelu nevidljiva ruka koja pokušava uzeti sa polica nešto E, uglavnom hoću reći znači Bjelovar je započeo sa, sa tim projektom transparentnosti gdje se znači svi, ono, gotovo pa svaka kuna koja, prola... mm. koja ide iz uh, gradskog proračuna zapravo evidentira i da svaka osoba može u bilo kojem trenutku vidjeti što na što je točno trošeno. Kako ti gledaš zapravo na taj projekt i koliko je njegov potencijal razgranat se ajmo, ajmo nećemo biti ambiciozni pa reći odmah grad Zagreb ali recimo barem na neke veće gradove Smatram da je to kvalitetan pomak, no nije dovoljan. Ali hajdemo reći za sada, dakle da je, da je to bolja, bolja situacija što se transparentnosti i otvorenosti podataka informacija tiče nego u drugim jedinicama lokalne samouprave. Kada sam proučavao, čini mi se da je čak sustav koji sam vidio u Svetoj nedelji čak i napredniji i bolji od Bjelovarskog. Možda Bjelovars je veći grad pa je malo razvikaniji, no postoji prilika u toj koaliciji HSLS-a s HDZ-om koja je sad ponovno na državnoj razini nastavila živjeti. Da će HSLS uspjeti u zakone sada. Uh, upravo dodati taj element da, da to postane praksa na razini cijele države. I to je nešto što oni obećaju, uh, nešto o čemu se nadaju da će biti rezultat te njihove suradnje. Uh, ono što bi trebalo nadograditi na tu transparentnost u smislu uh, fiskalne transparentnosti, uh, trebalo bi otvoriti i napraviti još nekoliko sličnih. Uh, programa ili aplikacija kroz koje bi se mogle pratiti još nekoliko elemenata koji su važni za lokalnu, ali i državnu samoupravu. Na primjer, imovina koju posjeduje grad ili država, ona je također potpuno nedostupna. Ja sam je za grade Zagreb zatražio, na primjer, posebno sam morao tražiti imovinu koja se nalazi izvan područja, teritorijalnog područja grada Zagreba. Pitao sam kako se s njom upravlja, da li je u funkciji i tako dalje, koji je plan za tu imovinu. Evo sad trenutno je natječaj završio baš u gradu Zagrebu za raspredaju imovine od, od marališta radnika i od marališta dječjih na Jadranskoj obali u vrijednosti 255 milijuna otprilike kuna. E, to je nešto što me buni. Jer mi nemamo zapravo plan što bi mogli s tom imovinom, zašto je točno prodajemo, da li zato što je ne možemo staviti u funkciju, zato što je postoji možda i interese za prodaju, zato što se rješavamo nečeg što nije core business, da tako kažem, zagrebačkog holdinga, kao tvrtka koja se bavi komunalnim poslovima, da ima još dodatno, dodatno ne znam, desetak odmarališta, kampova za djecu i slično na Jadranskoj obali ili je to ili, ili neki drugi plan za, dakle iza toga evo to što se tiče imovine i koji je plan to plus posebno bih izdvojio opet ugovore koji su sklopljeni putem javnih natječaja e, e, i slično ali sve detalje ne vidim u čemu je problem da se objavi kako je proveden poziv odnosno natječaj tko se sve prijavio kako je komisija izabrala onog koj, s kojim je sklopljen s kojim je sklopljen ugovor staviti pdf tog ugovora i, i sve što se vezu, vezuje poslije pošto se često radi o okvirnim ugovorima onda za svaku godinu poslije ovo opet objaviti koliko je fakturirano za koje poslove i sl dakle time kad bismo još to dodatno napravili a to bi tre... nadam se da će neko krenuti pa da će i zagreb onda uhvatiti taj ritam ako ne možda od sljedeće godine kada dođe do promjene za koju se stalno nadam da će biti u gradu to je nešto definitivno što iz oporbe često ističemo i što tko god da pobijedi vjerujem da će, da će pokušati provesti u što kraćem roku jer tako nešto će također spriječiti korupciju dobro uh vezano za ove natječaje mislim tužno je za početak uopće da i zastrašujuće u biti da gradovi pogotovo grad zagreb da nema još uvijek potpunosti informacije sa kojim, kojim imovinom pritom mislim na nekretnine u biti one raspolaže činjenica je da i to baš stoji u zakonu o vlasništvu jedan članak da lokalna samouprava mora raditi natječaje svaki puta kada ide prodavati da. nekretnine i tako dalje tako da to je tako kako je, to je prostandardna procedura, demokratska jednostavno, ali činjenica je da, da tu doista fali taj jedan element transparentnosti. E, mislim, ne element, elemen, elemenata, množina e, transparentnosti, da, da se vidi kome, za koliko, i čak tu mislim ne bih išao toliko na, na to da li je to možda ekonomski e, pametan potez bio, ali ono, barem da bude transparentno, da, da danas, sutra netko može tebi doći reći ok ovo je napravljeno sukladno propisima o raspolaganju javnom imovinom i, a dalje sada ipak ovisi na vijeću odnosno gradonačelniku koji je donio tu odluku no evo baš sam spomenuo zapravo kako biti sad vidiš konstelaciju snaga po obzirom da imamo netom završene parlamentarne izbore uh, počinje se već licitirati sa nasljednicima, to je kandidatima HDZ-ovim, pa evo tu imamo i ministra zdravstva, gospodina Beroša, kojeg se stalno ističe. E, možemo tu praktički, malo kao neka gotovu stvar, predstavljaju pad bandića i tako dalje. Kakva je sad konstelacija trenutno u gradu Zagrebu? Evo danas zapravo sada se nešto završava što se tiče HDZ-a, jedan proces gdje gospodin Prgomet odlazi s mjesta predsjednika gradske skupštine. To je bilo najavljeno prije na proljeće, dakle prije šest mjeseci, zbog njegovih poslovnih obaveza, on je to odlučio napraviti i tu dolazi do određenih promjena u klubu HDZ-a. Zašto tu sad krećem s HDZ-om? Jer mi se čini da nakon ovih parlamentarnih izbora, a s obzirom na situaciju u gradu Zagrebu, gdje oni su sad već 5 godina sa Milanom Bandićem u koaliciji i su odgovorni su za stanje koje je loše u gradu po mnogim parametrima oni ipak imaju s obzirom na snagu na državnoj razini mogućnost postati o puno ozbiljni politički faktor, politi dakle u gradu nakon sljedećih lokalnih izbora, nek što su to bili zadnjih, pa evo, 25 godina. Dakle, od 1997. godine HDZ nije pobjedio u gradu Zagrebu, a sada im se čini mi se, ako će ozbiljno prionuti poslu, ako će staviti ozbiljnog a ne alibi kandidata, kao što su to često radili do sada, da bi pogurali bandića, imati jednu veliku priliku ako to žele. No vidjet ćemo šta, koga će izabrati za predsjednika gradske organizacije, pa vjerojatno time i tko će biti kandidat za gradonačelnika. Ako će biti netko od e, ministara, gdje bi Plenković morao žrtvovati, da tako kažem, jednog od ministara, onda je to velika prilika za HDZ. Ako će ići s nekom osobom koja je e, možda zastupnik u skupštini ili zastupnica u skupštini, netko sa lokalne razine, onda sigurno da takav rezultat neće, bi, neće biti možda identičan kao kad bi išao netko e, nacionalno prepoznat, ali možda dugoročno oni vide i takav plan. E, Milan Bandić sigurno neće se predati i neće odustati, samo tako. On će definitivno zaći na ove izbore i on ima određenu bazu koja je fiksna, koja je, vjerujem i dalje vjerna, i to dokazuju svi lokalni izbori do sada, pa čak i posle parlamentarnih gdje je on doživljavao loše rezultate na lokalnim bi imao odlične praktičke rezultate. Što se tiče drugih, Tomašević je istaknuo svoju kandidaturu, nekolicina nas smo i rekli da također imamo te ambicije, no razgovori će tek slijediti. Dakle, govorimo o jednom spektru od centra prema ljevo, gdje ćemo sigurno tijekom ove jeseni imati ozbiljne razgovore uh, i ukoliko dođe do uh, dogovora da ispunimo ciljeve koje, koje, želimo, onda vjerujem da bismo mogli znači u jednoj široj i većoj koaliciji, što do sad nije bio slučaj. Dakle, da su na prošlim izborima gospođa Anka Mraktaritaš i Sandra Švaljek imali neki dogovor, barem da se podrže u drugom krugu, unaprijed. A kamoli da, ik, da krenu zajedno odmah od početka, mi bi, mi bi sad već zaboravili tko je Milan Bandić. Jer, jer on više ne bi bio gradonačelnik. Tako da, kažem, postoji određena prilika da se dogodi promjena, bez obzira da sad hoće li to biti netko drugi, ili će biti, od, ne, na primjer, hdz ili će to biti netko sa ljevog spektra, spektra da tako kažem, ili centra prema lijevo. Kako mobilizirati zapravo zagrebačku biračku bazu. Pitam to iz razloga što, i sam se rekao, Bandić neće pasti bez borbe. Premda, on kako nisam siguran da li bih njega mogao nazvati hodajućim mrtvacem ili onim, onim čudovištem u hororcima koji koje misliš da si pobjedio pa te onda zaskočio onako s onim pikabu efektom. Uh, Dojma sam da, će, da, da je on sigurno još uvijek, obzirom da je to interesna mreža koja je brižno građena 20 godina, da on neće imati problema dići svojih bubnuću, bez, na pamet 45.000 tisuća birača, tu računam holding, grad Zagreb i familiju koja dolazi skupa sa, sa tim uh, ljudima, zaposlenima tamo, što je u prosjeku 2 do 3 glasa sigurno kako mobilizirati ostatak? Da, Milan Bandić je do sada imao u prvom krugu između 70 i 90 tisuća glasova, a u drugom krugu između 140 i 160 i to je bilo dovoljno, što je skoro manje od 20% ukupnog broja birača i to je ključ, ključ je u izlaznosti. Dakle, na lokalnim izborima izlaznost je daleko ispod 50% i zbog toga što, s obzirom da on ima fiksni broj, da tako kažem, ili do sada je imao, on je uvijek pobjeđivao. I nitko ko se god pojavio nije uspio motivirati ljude da izađu. Sada je Milan Bandić ipak opterećan aferama, sudske procesi, koliko god spori bili, ipak odvijaju, a, podaci izlaze u javnost o svemu tome na koji način se ono obhodi prema drugim ljudima, kako se dogovaraju poslovi, to su ljudi mogli čuti bez obzira što ne možemo reći i nema pravomoćni, niti ne pravomoćnih niti nepravomoćnih presuda. Um također razne situacije koje uopće nisu niti obrađene čak niti istragama o kojima je govorio juričan o kojima smo mi neki otvarali također u zadnjih četiri godine neke teme ja sam govorio o jakuševcu nekoj situaciji u zetu vodovodu i tako dalje oko žičare sigurno utječu na to da ljudi mogu drugačije vidjeti i percipirati što se odvija i na koji način u ovome gradu po meni kako se loše upravlja gradom, s gradskim novcem, sa gradskim resursima. Ovaj grad ima preko 700 stanova, dvije stotine zgrada u vlasništvu. Mi nemamo pregled tko koristi te stanove osim u onom dijelu koji, gdje su stanovi dodijeljeni za, za osobe sa socijalnim. Kako bih se rekao? socijalni slučajevi. Recimo, ili... da. Htio sam da izbjeći baš tu riječ. Aha, nažalost. Okay. Da. I također, to je u jednom dijelu biračka baza Milana Bandića, jer on jedan veći dio stanova, recimo, dao upravo u tu svrhu. Tako da, smatram da je on slabiji i fizički je stariji na kraju krajeva, slabiji nek što je ikada bio. No opet, ukoliko ponavljam, ako će hadeze ići sa nekim slabim kandidatom, alibi kandidatom, nije nemoguće da i njima odgovara da ponovno imaju Milana Bandića, jer preko njega mogu ostvariti sve što žele, sve ciljeve, a s druge strane sve negativno što se događa u gradu se veže uz Milana Bandića, a vidjeli smo na parlamentarnim izborima da HDZ zbog suradnja s Milanom Bandićem u pet godina uopće nije stradao, nego je stradao samo Milan Bandić. Tako da u ovom kontekstu, ako, će HDZ, ako HDZ nema interes i ambiciju koji će jasno pokazati da želi zbiljnije raditi u Gradu Zagrebu, onda će Milan Bandić vrlo lako čini mi se ući u drugi krug. A gdje je SDP stoji u cijeloj toj priči? Mislim, SDP je svojedobno bio njihova. Zagreb je svojedobno bio SDP ono bastion maltene do naravno velike šizme i odlaska Bandića, ali kako oni sada stoje? Mislim, ti si sad spomenuo koaliciju od centra prema lijevo, da. ali u principu nekako možemo je preuzelo primat u javnom prostoru, barem što se tiče predstavnika Ljevice, kao glavni predstavnik Ljevice se u biti oni sada prezentiraju. SDP je tu sukladno svojim rezultatima na nacionalnoj razini, lagano njihova iskra, taj žar u očima jednostavno se gasi ili? Pa ne, čini mi se možda da smo u takvom periodu dakle nakon parlamentarnih izbora prošlo nekoliko mjeseci u SDP-u su trenutno još uvijek aktualni unutarstranački izbori. Njihov rezultat je ipak drugi ukupno kada se gleda na razini cijelog grada Zagreba. Naravno da su oni imali značajniji udio prije u broju glasača u gradu i općenito na, na razini cijele države taj, taj udio je pao. Sada je rezultat možemo stvarno iznenađujući, čak bio s obzirom na broj, broj potpore koji su oni dobili, ne samo broj zastupnika u Saboru, već općenito udio pogotovo u prvoj izbornoj jedinici i ponajviše u centru samog grada, gdje je čak dvadeset 25 i 30% na razini nekih mjesnih odbora. Definitivno to je nešto što je rezultat lošeg grada SDP-a također. Um, oni imaju mogućnost, ukoliko sada izaberu novo vodstvo, novog predsjednika, da dođe do određene konsolidacije i da također gradska organizacija izbaci nekog kandidata ili to bude dio, ili oni budu dio ovakve veće, da tako kažem, koalicije, gdje bi sigurno oni dali značajan doprinos s obzirom na veliki broj članova koji SDP ima u odnosu na druge stranke i organizacije koje su, koje su, koje su tu sada prisutne sigurno da su oni dalje značajan uh, politički faktor u gradu zagrebu uh, dakle kada govorim konkretno evo o strankama a to se reflektira nekako i na broj klubova odnosno kako, smo, kako sjedimo u oporbi unutar gradske skupštine tu imamo uh, osim možemo što je u gradu zagrebu zagreb je naš gdje je koalicija više stranaka, uh, imamo HSLS također koji je oporben u gradu u odnosu na državu, imamo GLAS, Mrak Taritaš, SDP i ja sam predsjednik nezavisnog kluba uh, koji sam okupio nezavisne zastupnike, ne samo u skupštini već i na razini mjestnih odbora i gradskih četvrti i tu sam vidio priliku, jer je to uh, već neko vrijeme i čak postala tradicija u gradu Zagrebu uh, da, je, da postoji određena popularnost nezavisnih kandidata, onih dakle koji ne pripadaju niti jednoj stranci. Uh, to je nešto što je u gradu Zagrebu više cijenjeno očito nego u drugim dijelovima Hrvatske, a pogotovo na nacionalnoj razini. Tako da tu vidim određenu priliku Zbog toga što ne, i, za, i za takve opcije ne postoje direktni stranački interesi. Što se tiče nekih kadrova, možda eventualno zaposlenika holdinga, gradske uprave koji čekaju možda svoju priliku kada njihova stranka ili opcija dođe na vlast, da onda oni se istaknu kao možda budući pročelnici ili direktori nekih uh, tvrtki holdinga i slično dalje. Sli, sl, tako slično. No, vratio bih se na onaj segment da trebamo pronaći teme koje su ključne kako bi što više ljudi izašlo na te izbore. Dakle, jedan dio ljudi će izaći zbog toga što im je dosta Milana Bandića, što im je dosta takvog sustava, što im je dosta takvih hobotnica kako ona funkcionira, no to nije dovoljno. Točno, točno. I to je, to je zapravo trebalo biti moje sljedeće pitanje koje će biti teme u kojoj. Ne kažem sad da tu recetiraš bilo kakav predizborni pro program, ali. Koje su teme koje će dominirati javnim diskursom u narednih, recimo, to tako, 9-10 mjeseci do izbora? Sigurno postoji nekoliko tema koje mogu istaknuti, jer se s njima suočavam kada slušam građane, kada ih, kada, kada ih obilazim, kada komuniciram svakodnevno. To su doslovno komunalni problemi. Moram istaknuti gospodarenje otpadom kao jedan ogroman problem u gradu Zagrebu, Također što se prometa tiče tu imamo jako malo pomaka uopće u, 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 u ovom zadnjem periodu. Dakle, Milan Bandić vrlo rijetko radi sustavno i radi prema nekoj strategiji. Uvijek su to neki hiroviti potezi ili neke se prilike otvaraju i onda on tu zna odreagirati i to može biti popularno. Ili voli raditi ove stvari, dakle, renovirati neke stare fontane, graditi nove, pažljivije ošišati travu, urediti trg žrtava fašizma na drugačiji način. Gdje, je, gdje on ima zapravo e, može komunicirati prema ljudima evo ja se brinem e, rješavam kvart po kvartu ulicu po ulicu park po park i napravlj, e, radim ga ljepšim no zanemario za je potpuno promet zanemario je sada smo vidjeli kada je bila poplava ovu infrastrukturu koju ne vidimo ja? odvod e, vodovod pa, pa i, i samo gospodaranje otpadom kao takvo. Neki dan sam rekao da je on kapitulirao doslovno naspram onog što je trebao napraviti i taj plan gospodaranja otpadom je, nek, je toliko loš da ga moramo baciti u smeće i napraviti jedan novi sustav jer ovaj koji su oni pokušali implementirati već sad, je užasno problematičan frustrirajući je za ljude i nedovoljno motivirajući mi moramo imati sustav gdje će ljudi plaćati odvoz smeća prema količini koju proizvedu u zagrebu ljudi plaćaju najveći prirez plaćaju ogromne režije još uvijek pet posto stanovnika grada nema vodovod osam posto nema kanalizaciju Imamo velikih problema sa javnim gradskim prijevozom koji ne samo da nije ubrzao, dakle tramvaj nije ubrzao svoje prometovanje, već tih 18-19 godina nemamo niti jedan novi centimetar tramvajske pruge, a mogao se izgraditi. Posebno ističem Novi Zagreb kao lokaciju gdje, posto, gdje su postojali eh, resursi, dakle da se, oni, da se on produži do Dugava, da se produži Sarajevska, Čak je postao i plan vezan za tramvaj e, prema Gajnicama, odnosno Malešnici, ili da se produlji od Prečkog, što je zadnja ona e, tramvajska pruga koja je napravljena u gradu, pa da se, da se pređe na drugu stranu do Španskog, do Malešnice. Dakle, postojala je puno prilika, postojali su predpristupni fondovi, prije ulazka u EU, pa poslije također, koji uopće nisu iskorišteni. Grad Zagreb kao da ne voli evropski novac koji nam je bio na raspolaganju jer za, za njega treba transparentno s njime treba transparentno upravljati i podnositi izvještaje a tu su oni očito u velikim problemima stoga uopće ne pribjegavaju na takvom jedan takav primjer je žičara žičara se mogla izgraditi prije 7-8 godina iz europskih novaca sada je izgrađena uskoro će praktički biti puštena u promet iz kredita kojeg ćemo plaćati 17 godina dakle Novac, novcem se loše upravlja, resursima se loše upravlja, ali građani, za razliku od parlamentarnih izbora gdje oni biraju zastupnika u saboru i gledaju, aha, tražim osobu koja, koja, koja se preklapa sa mojim svjetonazorom prema, pre, prema mojim temama koji su meni važni u životu, želim da me takva osoba zastupa, bez obzira da li je sad to zastupnik Mosta ili SDP ili Možemo ili slično na lokalnoj razini se ipak gleda malo drugačije čini mi se da se traži tko, tko će biti dobar upravitelj gradom i onaj tko će motivirati ljude tko će reći ovaj grad može drugačije ovaj grad može bolje ja imam tim za to imam sposobnosti reference određene uh, uh, i ovo je moj plan što, što, će se napraviti u prvoj, drugoj, trećoj, četvrtoj godini. Na taj način recimo gledam svoju vlastitu pripremu za, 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 buduću kampanju. Čini mi se da onda takva osoba može motivirati ljude i povećati tu izlaznost koja je ključna. Da je prošli puta izlaznost bila veća, također bi Anka Mrak Taritaš pobjedila Milana Bandića. To je matematički dokazano. Dobro, da. Problem tih zadnjih lokalnih izbora je bio i taj što stvarno su se glasovi disperzirali na dvije jake kandidatkinje i tu naravno onda više nije bilo šanse zapravo da netko ugrozi Bandića koji je preuzeo ponovno mandat. A jednom kad se zasjedne, kad se promijeni vlast, onda će novi gradonačelnik i njegov tim biti suočen sa strukturama koje su tu građene pomno, pobožno, proračunato zadnjih, znači, 20 godina. Da li očekuješ, makar ovo možda više retoričko pitanje, otpore tih, tih istih struktura jednom kad, ako se zasjedne, znači ti, nebitno sad iz koje opcije, rec, da. recimo da dođe do promjene gradonačelnika, očekuješ li ti žestoke otpore e, tog okoštelog sustava koji je tu znači, odavno ustoličeno, poput to tema maltene? Da, na neki način očekujem, ali ne mora biti žestok, on može biti tih pa da zapravo bude podmukao, da tak kažem, i da, da nekoga tko dođe i tko hoće napraviti određenu promjenu se naprosto uh, minira jel, u tom pokušaju. Uh, stoga kažem, mi moramo biti spremni uh, sada već predstaviti, ukoliko dođe do dogovora, ili ako ću ja ići samostalno ili u nekoj manjoj koaliciji, predstaviti koji su to ljudi, koji će voditi određene gradske resore gradski ministri da tako kažem i koji je njihov program a oni moraju biti kompetentni upravljati sustavom dakle neki ured ima sto zaposlenika neki ima malo više no oni, pod, oni ispod sebe imaju odgovornost za određene podružnice holdinga na primjer netko tko vodi gospodarstvo zaštitu okoliša i tako dalje upravlja i čistoćom i, i brojnim drugim tvrtkama koje su vezane i on mora postavljati, postavljati političke ciljeve koji su sposobni a tamo što sa javnim natječajem dakle u holdingu će se izabrati menadžeri koji, će, koji moraju biti kompetentni sposobni to provesti to naravno nije lako to moraju biti osobe koje su već bile imale iskustvo upravljati određenim velikim sustavima dakle holding sad bez Z, kada je izdvojeno od zeta ima sedam tisuća prilike zaposlenika kada pribrojimo zet i ove druge tvrtke vodovod i slično i grad zagreb tu dolazimo do 14500 tisuća zaposlenika dakle to je ogroman sustav kojim treba znati upravljati i to ne mogu raditi ljudi koji, su, koji nisu imali nikakvog iskustva odnosno to će raditi vrlo vrlo teško ja sam sklon tome da, to, da dođu kvalitetni menadžeri koji treba dobro platiti i koji trebaju ostvariti onda te ciljeve koje će politika, da tako kažem, zadati. Mislim da će ti menadžeri htjeti uskočiti u takve, u takve cipele. Pa ja se nadam da ćemo to napraviti na način ako dođemo u priliku. Da ćemo ih privući da, da se zapravo dokažu da dodatno s obzirom na neke svoje karijere koje su imali u sličnim firmama ili većim sustavima, da, da, naprave, ne, da naprave te potrebne pomake u gradu dakle ako netko radi i, upra i upravljao sa tisuću dvije ljudi on će kada dođe u čistoću sigurno na nekim razinama imati otpor ali sumnjam da će to biti otpor djelatnika radnika koji rade na primjer u čistoći na kamionima koji će biti sretni da se unaprijedi sustav da taj, da taj odvoz i taj raspored ne bude kaotičan kao sada već da bude kvalitetniji a možda će doći više do otpora na onim nekim menadžerskim da tako kažem razinama ni na drugoj i na trećoj razini u svakoj od tih firmi, gdje je zaposlen ogroman broj ljudi sa visokim plaćama, a koji skoro da i nemaju nekakve posebne uloge i funkcije na mjestima koje zauzimaju. Da li to onda podrazumijeva i otpuštanje potencijalno viškova kadrova? Apsolutno da. Otpuštanje, dakle grad ima previše zaposlenika, ali ne bih rekao da sad treba otpuštati odmah po dolasku, već treba napraviti kriterije, treba napraviti očekivanja za svako radno mjesto i to sustavno i kvalitetno pratiti. Oni koji naprosto ne zadovoljavaju ono što se od njih očekuje, morat će otići ili pronaći neko drugo mjesto. To može biti i mjesto unutar sustava. Netko će se doškolovati pa će preuzeti neku drugu, neki drugi posao, ali neki će i morati otići. Posebno oni koji su upravo došli voljom politike, ili koalicijskim nekakvim dogovorima. Od kad je HDZ i Milan Bandić u koaliciji u gradu Zagrebu, više od 1500 ljudi je zaposleno u gradskoj upravi, gradskom holdingu i to nisu samo djelatnici. Jako je puno onih, kao što je bio brat ministra Marića, ili neki slični koji su naprosto zaposleni voljom gradonačelnika ili prema nekakvom dogovoru koalicijskih partnera. E, dobro da li u tom slučaju postoji neki uvid već sad u neko trenutno postojeće stanje upravo za, za potrebe takvoga e, preuzimanja da li, postoji, da li e, općenito grad, e, gradski skupštinari imaju uvid u recimo ne sad nužnu sistematizaciju radnih mjesta ali neki generalni presjek koji su e, dijelovi samoga grada zagreba pretrpani i koji su recimo dijelovi holdinga pretrpani sa razno raznim mjestima koji možda nemaju nikakvog ekonomskog opravdanja za navedeno? Mi imamo neki pregled, ali on je jako detaljan. Mi dobivamo izvještaje polugodišnje, godišnje, ali obično kada tražimo detaljnije, to vrlo teško, i teško dobivamo. Mi imamo općenito broj zaposlenika, neku podjelu, ali nemamo uvid u sistematizacije, nemamo uvid precizno koliko tu postoji tih savjetnika, tih mjesta koje su naprosto izmišljena. Na primjer, postoji sindikati, jel, imaju mogućnost, pratiti zapošljavanje do koeficijenta 4.2. Iznad toga neka, neki voditelj podružnice ili, ili ne znam predsjednik uprave Zeta ili vodovoda može sam zapošljavati. I nitko ni ne zna koliko je ljudi zaposleno na svim tim mjestima, a to su plaće koje, koje prelaze 1000 eura pa sve do skoro 2000 eura mjesečno takvih ljudi ima jako puno puno ih se zapošljava oni su mnogi zapošljeni po rodbinskim vezama ili barem rodbinske veze dokazuju može ih se direktno povezati sa, nekim, uh, sa nekom pročelnicom pročelnikom ili sa, sa nekim, uh, na nekoj istaknutoj, istaknutoj funkciji ono što bih rekao na primjer da pri, na, na primjeru čistoće mi sada imamo sustav gdje, gdje je podijeljeno stotine tisuća kanti i sustav je takav da on da, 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 da djelatnici svako, svaki tjedan moraju doći na svako mjesto i isprazniti tu kantu. Kada bismo uveli drugačiji sustav, ne bi trebali toliko djelatnika. Dakle, prema ovom sustavu kako se sad krenulo, njih još uvijek nedostaje. Ako bismo uveli, uveli drugačiji sustav gdje imamo podzemne spremnike koji imaju senzore ugrađene koji se prazna u trenutku kad su puni, a ne kad je došao kamion bez obzira da li je u njemu 10%, posto popunjenosti 50% ili sto posto onda bismo sigurno uštedjeli ne samo i ne bi trebali toliko djelatnika kao, kao sada nego bismo uštedjeli i na, i na, količi, na broju kamiona na, na gorivu na mnogo čemu mnoge resurse bismo drugačije mogli preraspodijeliti uh, i trebamo se voditi tim novim tehnologijama i to uvesti i u Zet i na, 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 brojna mjesta. Uzeti u postoje takozvani vozači koji su koji čekaju ukoliko se nekome nešto dogodi i onaj koji je trebao doći na posao, dakle u rezervi, jel skoro? Takvih je na nekim mjestima jako puno. Na primjer, u tramvajskoj prometu ih je previše, a u autobusnom prometu ih je premalo. To su neki podaci s kojima mi je sada raspolažemo, ali nemamo detaljan uvid, a pogotovo nemamo što se tiče financija i koliko to sve skupa zapravo košta. Da, to definitivno ukazuje da čeka zapravo u slučaju promjene vlasti jedno jako, jako detaljno očišćenje i rašišćavanje zapravo, koje, mo, koje potencijalno, bojim se, može potredati do jedne četvrtine mandata dok se cijeli taj sustav zapravo detaljnije pročešlja i uh, vidi. A vjerujem da će svako prionuti tome da napravi jednu detaljnu uh, uh, analizu, reviziju svega što imamo da bismo uopće mogli krenuti. Jer mi ne znamo koliko imamo dugoročnih ugovora, dugoročnih obveza koje su potpisane. Mi sada vidimo da Milan Bandić potpisuje ugovore na dvije, na tri, na četiri godine, dakle koji prelaze njegov mandat, što nije bilo uobičajeno do sada. Naprimjer, automobili su se uzimali od renta kara na godišnjoj razini, sada upravo je završio natječaj na dvo, na, za dvogodišnju, je aranžman, dvogodišnji ugovor, tako da će taj, taj financijski teret koji je potpuno sulud i ekonomski nedokaziv i, i po, po zaključcima revizije također će dočekati neko tko dolazi, on neće moći samo tako raskinuti jedan takav ugovor, a bez da ne bude zapravo dugoročno možda u situaciji da će na sudu izgubiti takav spor i morate isplatiti ne samo cijeli ugovor, već i kamate i sve sudske troškove. To ono znači, idućeg gradonačelnika čeka jedno jako, jako, jako veselo razdoblje pa da skoro kao da čekamo nakon tako jednog dugog perioda nakon što je upravljala jedna struktura jedna osoba na vrhu stečajnog upravitelja odnosno barem nekog ko će na primjer napraviti uopće cijelu reviziju sustava što će sigurno trajati a potom kažem sprem, imati spremne ljude koji će u startu moći od, odmah početi ostvarivati one male ciljeve koji se mogu ostvariti i bez, i bez da ulazimo i dubinski proanaliziramo cijelu situaciju sada sam si spomenuo stečenog upravitelja da je jako prijeteća zapravo izjava. Mislim barem za one koji znaju otprilike što stečeni upravitelj radi. I on u praksi rijetko kad je osoba koja će dignuti firmu u bankrotu na noge i vratiti u među žive, nego u pravilu je. Ono, mrtvozornik koji dođe i kaže, firma je propala, rip legendo i doviđenja. E, što misliš, hoće li se baš tijekom ove kampanje? Potezati ta, taj ta, to pitanje prezaduženosti grada, jer ono obično podrazumijeva da ako ne dolazi odgovornija vlast, da će tu biti manje trošenja novaca, da neće biti ušminkavanja, neće biti fontana, kao što bi rekao bivši potpredsjednik iz Oreškovićeve, Vlade, čeka nas pet godina kako, kako je ono rekao, nesreće ili odricanja, uglavnom nekih teških vremena nam. Na, da li je moguće i u takvoj konstelaciji onda javnoga govora i narativa motivirati birače da izađu na izbore? To, pitam te to iz razloga što jako često u anegotalni su to naravno dokazi ali jako često se čuje kada tako razgovaraš sa ljudima. Mogu to oni biti obrazovani, informirani, najširi spektar ljudi. Koji ti uvijek kaže i poteže onaj slavni argument je on je ipak napravio nešto vizualno znači on je napravio fontane on je za njegovog mandata se, napravio, se sredio bundek i tako dalje znači bilo je tu projekata koji su um, za koje znaš da, da ekonomski su vjerojatno izrazito štetni ali oni su sad tu ono št, kandidat za grad, novog gradonačelnika ti obećaje manje toga kako, kako zaobići ajmo reći taj ili barem se boriti protiv recimo argumenta Bandićeve strane je oni žele uh, samo da se štedi, oni neće graditi ništa i tako dalje. Pa sigurno da će on iskoristiti svaku takvu priliku kada netko počne ozbiljno govoriti o tome da će, morati, da će se morat štedjeti, da će se morati preispitati socijalno neka davanja, na primjer mjera roditelj-odgojitelj, koji je Bandić uveo prigodno prije nekih parlamentarnih izbora, čini mi se onih prethodnih, 15. ili 16. nisam siguran. Ona nas košta trenutno kao što je cijeli proračun grada Siska. Blizu 400 milijuna. Samo jedna jedina mjera. A proračun je milijardu. Koliko je na proračun grada Zagreba? 8,5 otprilike. Plus holding, recimo, kada se još dodatno gleda. No, grad Sisak, dakle, funkcionira sa tih manje od 400 milijuna, a to je kod nas jedna jedina mjera za 4000 ljudi. Za 4000 ljudi to je demografska mjera ili tako je ona prikazana za koju mi još uvijek nemamo pokazatelje da li je ona zapravo stvarno pomogla. Ona cilja na onaj broj ljudi, on, na one ljude koji imaju troje više djece, da im se pomogne, da ih se financijski osnaži, da e, otac ili majka odluče biti odgajatelji do 15. godine najmlađeg djeteta. I to je zamišljeno kao jedna mjera koja je, koja je slična postojala u nizozemskoj ali ona je ukinuta jer, su, jer, su, jer, su, jer je bilo toliko financijsko opterećenje a s druge strane cilja, če, cilja često sličnu ili jednu skupinu ljudi i, i zapravo ne rješava niti njihove probleme niti, niti probleme same demografije i društva jer ta djeca ne mogu ići u vrtiće jer imaju svoga doma odgojitelja, znači neka manja obitelj, tri, petero djece, oni moraju biti kod kuće sve do škole. Dakle, i pitanje socijalizacije u jednom kontekstu. U drugom kontekstu, kad će se ta osoba vratiti, nakon što je imala 10-15 godina pauze u svom, u svom poslovnom razvoju, kako će se ona uopće vratiti na tržište rada? I gdje će se ona moći priključiti? Pa mi sada govorimo da ćemo za deset ili za pet godina već imati neka zanimanja koja sad, još, koja sad praktički ne postoje. Jel? A ako netko napravi pauzu od 15 godina, je duboko sumnja da će se on uopće moći kvalitetno vratiti na neko radno mjesto. Ne da ga treba čekati to mjesto, nego da će se moći uopće priključiti i funkcionirati i pobjediti na nekom natječaju. Dakle, jedna evo, takva mjera i sad ukoliko neko će uputiti kritike na tu temu, on će to braniti i mobiliziraće tih svojih 4000 ljudi plus njihovu, cijelu, njihove obitelji i sve oni koji su vezani na to da ga izaberu jer će garantirati im opstanak te mjere da, bez jasno. zadiranja u ta prava. Jasno, to je, to je, zapravo stvaranje socijalnih, ajmo to tako čak nazvati narkomana, ovisnih o dotacijama iz proračuna koje onda zapravo, a zapravo, koje u biti predstavljaju na neki način kupljenu biračku bazu. Pa tako radi HDZ, a to je usavršio Milan Bandić u gradu Zagrebu na razno razne načine, ciljajući određene skupine, direktno im pomagajući iz proračuna, što je ogroman, ogroman, evo, ogromno opterećenje za proračun a rezultat je upitan, to je također problem. Rezultat nije adekvatan i nije upitan barem iz ovih osnovnih pokazatelja koje imamo. Nažalost u gradu nemamo analizu za nešto kad se uvede, pa nakon godinu, nakon tri, nakon pet, da li smo ostvarili cilj zbog toga. Nego naprosto se funkcionira evo iz godine u godinu, od mjere do mjere, od predizbornih kampanja do sljedećih predizbornih. Dobro, ja ne računam da bilo tko radi neku ozbiljnu analizu. A da je on sam naručio da je on sam uveo neku mjeru da neće ići za analizom koja će pokazati da je ta mjera se pokazala pogrešnom. Uvijek će analiza ići za time da se opravda ili će se naprosto blatantno izokretati činjenice vezane za samu analizu kako bi se upravo te mjere mogle opravdati. Ali dobro, mislim, činjenica je da, da, će, da će se morati u tom nekom trenutku taj ta kompletna mjera znači debelo preispitati, kao i ovo što si sam rekao, brojne, brojne druge mjere i u, u principu ideja je da se građanima ukaže da, da je Zagreb u jednoj ozbiljnoj financijskoj situaciji koja neće, koja doista nije perspektivna. Mi, mi trenutno ne, neki doista u nekoliko navrata su glasno govorili da je grad Zagreb pred praktički bankrotom. A raspolaže sa Imovinama, izra, imovinom izrazito velike vrijednosti, znači ako iako vjerojatno neće doći do nikakvog bankrota odnosno stečaja, da je situacija po birača i ljude koji će dolaziti živjeti ovdje i dalje veoma, veoma ozbiljna. Apsolutno, mi smo u teškoj financijskoj situaciji. Uh, kad sam govorio o stečajnom upravitelju, jel? naravno, grad ne može doživjeti stečaj kao što mogu tvrtke i ne, neće se na taj način obnavljati financijski na bilo koji drugi način, organizacijski i slično, ali to može zadesiti holding ili neku drugu tvrtku koja je u gradskom vlasništvu. Uh, bojim se da ovaj zakon koji se odnosi na, na koji se odnosio na Agrokor tadašnji agrokor da bi se mogao primijeniti i na holding ukoliko nastavimo na ovaj način grad je maksimalno zadužen i onda je osmišljen holding da, koji, bi se, koji se i dalje zadužuje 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 i za grad o, o gradi bazene škole zgrade sa stanovima i iznajmljuje gradu, odnosno grad dugoročno na, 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 ugovore od 20 do 30 godina postupno otkupljuje i dolazi u vlasništvo tih objekata. No mnogi ne znaju evo, da na taj način zapravo dobivamo nove vrtiće, nove škole. Holding to gradi, holding se zadužuje jer može kao tvrtka, nema ograničenja koja zakonski ima jedinica lokalne samouprave, a onda to zapravo iznajmljuje gradu ili kažem, grad to dugoročno odplaćuje. Tako da oni su našli model kako dodatno zadužiti grad i zaobići, da tako kažem, zakonski okvir, e, tako da zaduženje je ogromno. E, holding i grad imaju blizu 12 milijardi proračun. E, mi kada smo zbrajali sve te dugoročne obveze koje postoje, obveznice i što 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 je izdano, mi dolazimo otprilike do razine zaduženosti na, na razini jednogodišnjeg proračuna. Dakle, sigurno preko 10 milijardi, što će se dugoročno kad tad morati vratiti. I netko tko će ozbiljno i odgovorno upravljati, tko dođe u takvu priliku, sigurno će morati preispitati brojne mjere i štošta šta. Kako bi, kako bi se uopće stabilizirale financije. Naravno da će se pokušati ne ugroziti onaj socijalni sloj stanovništva, ali možda neke, druge, možda neke druge mjere će biti ukinute. To neće biti popularno i rijetko tko će reći to predizborno jer će netko drugi to odmah iskoristiti, jel? Ali e, opet ako govorimo odgovor, ako govorimo odgovorno i ozbiljno, možda ćemo time motivirati dodatni postotak ljudi da izađu jer, jer će prepoznati u toj osobi upravo ono što sam rekao. Gle, ova ipak shvaća, želi nešto promijeniti, motiviran sam da, da izađem van, do sada nisam vid imao takvu priliku da izađem za nekog za kog smatram da će odgovornije upravljati sa gradskim resursima, s gradskim novcem. Da, to u principu zapravo znači da se ljudi moraju uh, definitivno puno više uključiti u javnu diskusiju, u javnu debatu vezano za sve pro probleme, pogotovo lokalne koje ovako tište građane gradova, općina, sela i tako dalje. Tako da evo, mislim da smo zapravo sa ovime pokrili kompletnu tematiku u vremenu koja koje najlazi i koja će nas zapravo okupirati do petog mjeseca, u petom mjesecu sljedeće godine. Treći vikend, se... treća nedelja u petom mjesecu. Dobro, vjerujem da tada, ne, tada ćemo već vjerojatno imati cijepivo. Dragi gledatelji, hvala što ste nas gledali. Lajkajte, šerajte, subscribeajte, pratite nas. Svakog tjedna donosimo nove teme, razgovaramo o politici, ekonomiji, sociologiji, psihologiji. Pokušavamo sa klasično liberalno perspektive obuhvatiti sve što tišti prosječnog hrvatskog građanina. Pratite nas i to je to. Pozdrav. Doviđenje.